Otkrijemo što im je zajedničko. Imamo formulu za uspjeh. Gle ovo, 500.000 pregleda. Frajer je rastegnuo dekicu nasred ceste i ručao sa ženom, dok ga auti obilaze. Dakle, luženo. Da vidimo dalje. 1.000.000 pregleda. Djevojka je za TikTok bratov PlayStation bacila s 5. kata i promatra njegovu reakciju. Odustaje. A da probam ChatGPT. Pišem, što znači biti uspješna? Biti uspješna može imati različita značenja za različite ljude. Molim, i ovo se zove vrhunac tehnologije, AI. Da ovo napišem u sastavu, jedinica bi bila ne kao kuća, već kao nerođe. Mlada dama, tu sam da vam besplatno udijelim savjet o uspjehu, jer sam ja najuspješniji, jedinstveni, neponovljivi kralj Tomislav. Šta dakle? Otkuda ti u mojoj sobi? Zašto si našmaskiran? Manijak! Mama! Kako nezahvalno devište? Ja sam tu da i pričam o uspjehu, ona se ne klanja vladaru. Tu sam zbog tebe. Tvoja priča o uspjehu. Ja sam prvi hrvatski kralj. čitala Harrya Pottera. Kralj Tomislav, da znam ja sve o tebi. Čak i moja škola nosi tvoj ime. Velik si, uspješan, ali zar zbilja treba biti kralj kako bi bio uspješan? Da, tako je. Što, svi mi ostali ne kraljevi, ne smo uspješni? Pa, ne baš. Nisi mi baš siguran, kralju. A vidi sad, ja ću pljesnite i odvisnite među one koji su bili uspješni. A živjeli su stoljećima prije tebe i izumili su nešto bez čega niti ti ne bi mogao. Zove se kotač.
Dobro, dobro. Ne mogu reći da ovaj izum ne valja. Nisi mi nešto siguran. A pazi sad ovo. Ovaj čovjek je stvorio nešto čemu se dive milijuni. Ustaju, plješću i s divljenjem prate. Zvao se Ludwig van Beethoven i stvarao je divnu glazbu dok je gubio sluh. Nije se predavao te je sljedeću skladbu, koja je by the way danas himna, skladao potpuno glupo. Ja teško pišem, disleksičarka sam, a ipak se trudim i dajem sve od sebe. Znam što znači boriti se s teškoćom. Iz moje perspektive, njegov je rad ogroman uspjeh. Polako. Što ti sebi izmišljaš? Sada meni jedna 10-godišnjakinja soli pamet. Imam do 12 godina, ne vrijeđaj mene ni moju mladost. A što su ti dinosauri, jer imaš preko 1000 godina? Imam ja za tebe sad jednog jako uspješnog kralja, i to kralja rock'n'rolla. Gdje se nalazi ta zemlja? Rock'n'roll. Je li bio veliki kralj? Bio je najveći. Zvao se Elvis Presley. Vladao je 50. i 60. godina 20. stoljeća. Ne samo jednom zemljom, ne pomoću oružja, već plesom i pjesmom. Donio je mladima slobodu i omogućio im da se izražavaju na svoj način. Bili su buntovni i, vidiš, uspjeli su.
to više ne vrijedi. Rock'n'roll, plesa, pjesma. Dakle, gdje je ovaj svijet završio? Kada sam ja bio mlad, u 10. stoljeću. Izađi, pokaži se. Pa to su cure iz razreda. Što vi radite ovdje? Malo smo prisluškivali. Na dole smo što ćemo dobiti inspiraciju, jer i mi moramo napisati domaću zadaću, a rok je sutra. Nismo mogli ne primijetiti da ispada da su sve uspješne osobe u povijesti bili muškarci. Pa to sigurno nisam bila žena. Molim! Znaš što, kraljica? Moj profesor iz povijesti kaže da je upitno jesi li ti uopće bio kralj, tako da bih ja na tvoje mjesto suđila. Molim? Kako se usuđuje? Gledam tog Grosfora. Dok će taj Grosfor? Pa profesor, vidiš što mi sada imaš ti još mnogo toga za naučiti. Primjerice u Kleopatri, Mariji Terezi ili kraljici Elizabeti ne vadaju svi kao samo muškarci. Uostalom, umjesto borbi i osvajanja, danas cijenimo suptilnije stvari, poput originalne ideje ili kreativnog udjela, a žene su tome majstorice. Tako da ne smijemo prešutiti da osim kralja roka Elisa postoji kraljica rock'n'rolla
Tina Turner. I još nešto. Sve su žene nezaustavljive. Ajde da i to vidim. Whoa!
priznati da si nam prilično. Ti o uspjehu znaš više no što si mislila. Hrabra si, imaš to, ali imaš i stav. Kako si se srčano svađala s jednim kraljem, pri tome nisi posustala. Vidim da je moj posao ovdje gotov. Nastavi ovako, svijet je tvoj. Hvala. Sada ću ti otkriti tajnu. Zovem se Tomislav. Znaš, moji su me roditelji s pravom nazvali prema kralju. Prema tebi, ravno i neponovno. A vjerujem kako smo oboje danas naučili kako je lakše snivati po uspjehu. Ali i uspjeti uz druge ljude, uz prijatelje. Za kraj upoznaj još kraljeve iz Liverpoola. Naziv će ti biti malo smiješan. Bube. The Beatles. Ovo je bio kraljevski uspješan san, zar ne? Celebration.
celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on. Celebrate good times, come on. Celebrate good times, come on. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Come on and celebrate. Celebrate good times, everything's gonna be alright. A sad, trenutak koji smo čekali. Danas je dan kada slavimo uspjehe učenika naše škole i naravno njihovih mentora. Zato je meni kao kralju pripala čast da na pozornicu pozovem našu caricu, ravnateljicu Maju Car, koja će najuspješnijim učenicima i mentorima uručiti nagrade. Srdačan pozdrav svima. Ja sam dobila pljesak, a nisam ni stala na podiju. Ja mislim da je ekipa zaslužila takav pljesak. Meni je bilo jako teško pregnuti se svaki put kada su oni završavali, ali evo, tako je zamišljeno. Mi smo sanjali uspjehu, željeli smo govoriti o uspjehu i recite mi, jesmo li uspjeli? Spojila se kreativnost, a spojilo se i znanje. O znanju ću govoriti malo ja, ali prije toga moram se zahvaliti svoj ovoj divnoj djeci koja su danas nastupala, svim našim divnim učenicima koji su toliko predano radili, vježbali, trudili se, doprinosili svojim idejama. Isto tako želim se zahvaliti i njihovim učiteljima. Dakle, je to stvarno jedan predan timski rad. Škola je vrvila, bujala i mislim da smo stvarno vidjeli što znači kada se male i velike ruke slože. Još želim zahvaliti vama roditeljima, tražili smo vašu pomoć da eto, da bi ova predstava, ovaj musical mogla uspjeti i dobili smo je. Doveli ste nam djecu, a da možemo danas znači, ovo prezentirati, ali i povjerili ste nam svoju djecu da možemo s njima raditi. Znači, kao što sam rekla, vidjeli smo kreativnost na djelu, a sada ćete vidjeti znanje na djelu. Prije samog znanja, jedan podatak, jedno veselje koje smo imali ove godine, znači naše gimnastičarke prvi puta su nastupile i odmah se plasirale na državnu razinu. Bravo. Sami vidjeli, imamo još kandidata za budućnost.
da na kraju cijele priče vidite koliko ih je bilo. Baš kao da su se svi potrudili, kao da su znali da je projektni dan o uspješnosti. Eto, vidjet ćete. Tako ja prvo pozivam mentoricu Nataliju Kamenčić. Učenicu 3A Loru Krcek. 3A Anku Marušić. 3C Brunu Bogačić. Učenicu 7B razreda Niku Beroš. Učenicu 7C razreda Brunu Leni Marušić. Osvojile su u izuzetno teškoj konkurenciji ekipno 14. mjesto. Ja im čestitam. Što je pred njima. Zahvaljujem se i njihovim roditeljima što ih prate u tom sportu, a naravno i njihovim trenerima i trenericama koje s njima rade u klubu. Ja ću podijeliti ove nagrade, prigodno to je malo sad jedan zeznuti posao, ali zaslužili se. Jel' tako? Anka. Lora. Mentorice. Slika. Bruna. Ajme, gdje si mi ti? Bruna i Slova. Dobro. Ovo su i vaši dani. Malo prigodno. Čestitam još jedan i stanite se tamo. Da ne bi prekinuli niz koji traje već godinama, pobrinula se mentorica Dragana Veša. A predmet je fizika, onda sad je to odmah poručiti. A učenici koji su se natjecali su bili Marko Majević, učenik 7B razreda. Učenik 8B razreda, mislim da večeras nije s nama tu, znači plasirao se na državno natjecanje, čestitamo mu. Osim njega tu je bila Tina Šplajt, Tina je s nama. Tina je osvojila, znači, na državnom natjecanju iz fizike 3. nagradu. Isto tako nastavili smo niz što se tiče geografije. Ovdje ću vam reći jedan podatak, a to je da na županijsko natjecanje obično odlazi 15 učenika. 19 učenika išlo je na županijsko natjecanje iz geografije. Svi komi jasno.
učenika su išla na državnu razinu natjecanja. Mentor je naravno Dominik Mlodin. U kategoriji 8. razreda učenica 8. A osvojila je 16. mjesto Sara Žižić. Isto u kategoriji 8. razreda 8. mjesto na državnom natjecanju geografije Tina Šplaj. Razreda 6. mjesto u državi osvojio je David Saka. Da dođemo na državnu razinu. Radi se o engleskom jeziku. Pa molim mentoricu Anitu Tomić-Bošnjak. Konačno i taj engleski pao. Koja je branila boje naše škole je učenica 8. C razreda Dora Skender, nažalost večeras nije mogla doći, ali veliki pljesak. I isto tako, dugi niz godina falio nam je taj jedan bod, ali sada kada su ga imali, sve su dali od sebe. Radi se o hrvatskom jeziku i mentorici Ani Stiktović. U kategoriji 7. razreda predstavljao nas je učenik 7. B razreda koji je osvojio 5. mjesto Vili Kero. I isto tako u kategoriji 7. razreda viceprvakinja, 2. mjesto, Marana Morić. Ovdje zapravo pozivam vas da se proširite kroz cijelu širu. Evo, zaslužili ste još jedan.
velika djela koja čini svakodnevno za nas. Mi vas jako volimo i cijenimo i tu smo za vas. Hvala puno mojim akcima, učenicima osnovne škole htjela sam samo reći, vidite ih kako su strogi. Ja ih zovem naprijed. Evo, pripremili su, ekipa je pripremila još jedno iznenađenje za kraj. Ja bih prije toga samo rekla da ćemo se nastaviti dalje drugi. Evo, samo vama za informaciju, ako niste čuli, i ove godine smo uređivali školski vrt, nastavljamo i dalje i ove godine nas je Hrvatska televizija prepoznala u natječaju i nagradila za vrt koji uređujemo i mislim da je to stvarno hvale vrijedno. Znači, djeca uče uzorno i raduju se svakoj toj bitci koja izlazi. Druga stvar koju sam htjela reći, ove godine smo se odvažili i prijavili naša dva učitelja za nagradu Ivan Filipović, to je prestižna nagrada u prosvjeti i vjerujemo da će komisija koja odlučuje o tome prepoznati kvalitete koje smo i mi prepoznali u kolektivu. Radi se o učiteljici Ivi Era i i mislim da je jako visoko dignula ljestvicu. Mika, bravo, sve pohvale. Najviše povjerenstvo koje je radilo ovaj muzikom i hvala im, stvarno su dali sve od sebe, su kolega učitelj glazbene kulture Tomislav Seletković,